Zahvaljujući povoljnim vremenskim prilikama u Banovićima se ovih dana privode kraju aktivnosti na implementaciji kapitalnih investicija za 2016. godinu. Završeni su radovi na asfaltiranju lokalnog puta u naselju Čolići, mjesna zajednica Omazići. Ovdje se radi o projektu unapređenja putne infrastrukture, odnosno općina Banović je uspješno realizirala projekat rekonstrukcije asfaltiranja jedne dionice u naselju Čolići u području općine Banović. Ukupna vrijednost ovog projekta je oko 92.000 maraka, dužina dionice je 550 metara, a projekat je podržala Direkcija cesta Tuzlanskog kantona. Samo u Omazićima je u ovoj godini asfaltirano preko 2 km puteva, za što je utrošeno oko 250.000 konvertibilnih maraka. Urađene su dvije dionice, nešto ranije ona koja povezuje naselja Beširovići i Durakovići, a sada i ova u Čolićima. Dionica Čolići trenutno ima oko 45 kuća i ovim projektom smo zatvorili taj dio dionice i sad je puno lakše da stanovništvo te podružnice saobraća svojim autima i da imaju uslove za život boljim. Tako da evo dokaz da općina Banovići konstantno radi projekte svake godine po jedan, dva projekta u mjesnim zajednicama. Projekti uređenja lokalne putne mreže u Banovićima su u cijelosti finansirani od strane općine bez učešća građana, a njima su obuhvaćene sredine koje do sada nisu bile na kvalitetan način povezane sa gradskim područjem. Ovdje smo dugo godina hodali makadamom, put je bio loš, ovaj asfalta znači puno, povezani smo sa gradom, znači brže stižemo do grada. Ovim putem bi se zahvalio znači općini Banovića i našem načelniku naravno. U budućnosti, ako bude, još bude ovakvih projekata. U 2016. godini u putnu infrastrukturu je u Banovićima uloženo oko 1 000 000 konvertibilnih maraka. Asfaltirano je 12 putnih pravaca u 10 mjesnih zajednica.